Sva biračka mjesta na području općine Odžak i mobilni timovi su otpočeli rad jutros u 7 sati. Tokom obilaska biračkih mjesta nismo zapazili nikakve nepravilnosti i nisu nam prijavili da se desile neke nepravilnosti. Iako se zbog redova na biralištima i masovnim šetnjama po gradu ima dojam da je povećan odaziv na izbore, u izbornom povjerenstvu kažu da u prijepodnevnim satima nije zabilježeno povećanje od uobičajenog. Konstatirali smo da je izlazak birača u odnosu na prošle izbore u određenom padu, bar u smislu izlaznosti do 12 sati. Od građana koji su birali u svojim očekivanjima svi spominju promjene. Očekujem promjene normalno, dosta je više ove vlasti, 20 godina što hara. Očekujemo da će biti bolje, naravno. Za promjene smo glasali i to je to. Ja isto kažem da sam glasao da bi bilo bolje za mladinu, da bi bilo, da ne bi bili oni svi isti. Mislim kao one stranke, a nećem sad govoriti koje, ali da bi bilo na mlađima svijet ostaje. Do kraja dana očekuje se i veći odziv birača, a hoće li biti izborni promjena, bit će poznato nakon zatvaranja glasačkih mjesta.